Svi učenici osnovnih škola imaju besplatne udžbenike, potpuno je za sve njih, ali i za one u srednjim školama financiran prijevoz. Osobne asistente financiraju ne samo u osnovnim i srednjim školama, nego i vrtićima. I to nije sve. Adaptiramo radionice za praktičnu nastavu u našim srednjim školama, to je također višemilijunski projekt, da zapravo taj sustav obrazovanja bude više usmjeren na praktičnu nastavu, a ne toliko na teorijsku, da nam iz naših škola izađu ljudi koji će biti spremni i sposobni se suočiti sa svim izazovima tržišta rada. 1,5 milijuna kuna izdvojili su samo prošle godine za različite stipendije. Sve su škole obuhvaćene projektom energetske učinkovitosti. Radimo sa učenicima koji recimo žele na plivanje, koji žele na natjecanja i to im sufinanciramo. I kako nam se to vraća? Vraća nam se kroz nacionalne, europske, svjetske prvake. Lucija i Eva aktualne su svjetske prvakinje iz biologije s Međunarodne olimpijade mladih znanstvenika. Našim istraživačkim radom mjere za suzbijanje španjolskih puževa osvojile smo prvo mjesto. I da, nisu prirodoslovnog smjera nego ekonomskog i trgovačkog, a u toj školi posebna se pozornost posvećuje i poduzetništvu, pa nije čudno da i u toj kategoriji imaju državne prvake. Zadruga im izvrsno posluje. 60 kuna? Da, ali čujte, sve je to rađeno ručno od strane naših profesora, učenika i naše ravnateljice. I gdje taj novac ide onda? Znači ide u zadrugu za materijal i za nešto novo što možemo kupiti da uljepšamo školu ili vrt. Vrt su uredili sami, posadili su biljke od kojih izrađuju ljekovite kreme. Mi djecu moramo učiti da moraš nešto rukama napraviti, da moraš to promovirati i na kraju prodati. Da je poduzetništvo proces, a ne samo floskula. Ostavljamo ih u razredu na otvorenome, poslije ih čeka besplatan prijevoz, a zatim aktivnosti koje su im također plaćene.